donio nam jednu stabilnost, jednu hrabrost, jedno samopouzdanje, jednu odlučnost da ne posustajemo bez obzira kakvi su dani bili ti. Tako da je to jedan čovjek svakako koji nas je zadužio i koji ne samo nas branitelje, nego i građane ovoga grada, jer ne znam kako bilo da nismo imali takvog jednog čovjeka koji nas je vodio. Ja sam ponosan što sam bio dio njegova tima, dio te priče i u svakom slučaju, dok sam živ, neću ga zaboraviti. Riječi su ovo kojima bi svatko od koga je poznavao opisao generala Nojka Marinovića, velikog čovjeka i borca koji je ostavio neizbrisiv trag u srcima svih onih koji danas hodaju po svojoj zemlji, svom Dubrovniku. Pa je, ovo je druga godišnjica smrti našega Nojka, eto kao je našega Nojka, tako ga i osjećamo i tako razmišljamo o njemu. To je čovjek koji nas je zadužio u vrijeme kada je bilo najteže, kad smo bili malobrojni, kad smo protiv sebe imali vele silu koja nas je htjela zgaziti u kratko vrijeme. Došao je, stavio se na čelo, sa sobom je donio jedno veliko vojničko znanje i iskustvo, podatke koji su nam vrlo bitni bili od neprijatelju. Mihaljević, kojim je general Marinović bio zapovjednik, ali prvenstveno prijatelj, u sjećanju čemu prisjeća se ostati kao pravi vojnik. Taj svoj vojnički stav, tu svoju odlučnost, tu svoju nepokolebljivost je pokazao i nakon rata u borbi protiv bolesti koje su ga nemilosrdno napadale i izjedale, ali on se do zadnje trenutka nije predavao. Prema tome, jedan čovjek koji vam je ulijevao jednu sigurnost, osjećali ste se uz njega, puno samopouzdaniji, samo hrabriji. Marinović od borbe nije odustajao ni u trenucima kada su svi mislili da će agresori ući u grad. Tako smo i mi imali čovjeka i sigurno da je ta osoba koja bi bila zadnja koja bi napustila ovaj grad. Tako da je to zaista neko koga se trebamo sjećati. Evo, grad nas nešto ipak radi po tom pitanju. Dobio je svoj grob tamo među braniteljima, nađo mi je mjesto u sredini njih. Ulica je donesena da to bude ona Lapaska obala, nije još to, ali dobro, vjerojatno će to biti. Bila su to čudna i teška vremena. Vremena u kojima se razmišljalo o životu, prijateljima, suborcima, ali i nadređenima. Tako se često i nakon rata postavljalo pitanje što je u tim trenucima presudilo i braniteljima dalo vjeru i nadu da svoje živote povjere generalu Nojku Marinoviću, tada strancu koji nije dolazio iz grada. Nojko je došao sa druge strane. Osjetio je da mu je mjesto među nama, čovjek koji je iz okolice Zadra, prema tome nije bio Dubrovčanin, mogu je početi drugo, ali ipak je došao tu Dubrovnik. I to je čovjek koji nam je donio sve ono što je nama u tom trenutku bilo najpotrebnije. Bilo je priča, oficir, jugooficir, ramo, tamo, pa i ali ovo, mislim, to su priče kojih uvijek imate priče. Evo vidite sad i u našim vatranima, sve se sad odjednom se vade nekakve ružne stvari koje nisu uopće ni ružne, nego su normalne. Tako i to, pogotovo vrijeme, to ratno vrijeme. Njegovu su glavu svakako htjeli i u tom trenutku i nakon toga pokušavali ga maknuti sa lica zemlje, ali došao je među nas i to je naša sreća. Bio je to čovjek, usuglasit će se svi, koji je imao umijeće. Znao je što napraviti s malom šačicom ljudi bez oružja, ali s velikim srcem za domovinu. Nismo imali ničega, ali imali smo nas koji jesmo, imali smo srce tako kako jesmo i kako jes. Imali smo čovjeka koji je to sve skupo na neki način znao posložiti i tim trenucima te male mrvice su upravo se slagale jedan mozaik koji je poslije prerastao u nešto što je se danas vidi. Da smo mi tu, da smo uvijek živi, da smo sad na svomu, da smo Hrvati, da možemo slušati svoju himnu, da možemo svojom zastavom ponosno gledati, da imamo ovaj naš prelijepi grad kojega pomalo ga mrcvarimo ga na razorane načine, ali on je tu. Sve ono što im je tada nedostajalo, dodaje Mihaljević, dobili su generalu Marinoviću. Dao je nemjerljiv doprinos, koji mu hrvatski narod nikada neće zaboraviti. Hvala mu na svemu, slobodni smo ljudi.